U HOK osiguranju svaki klijent može odabrati proizvod ili kombinaciju proizvoda koja odgovara njegovim potrebama. Mini kasko paketi. Novi su proizvodi zamišljeni kao proširenje ponude kasko osiguranja i na vozila koja do sad nisu imala takvu zaštitu. Kasko Start pokriva rizike u prometu i krađu. Kasko Pro nudi pokriće za rizike na koje ne možete utjecati svojim vozačkim sposobnostima, dok je Kasko Forte namijenjen svima koji se žele osigurati od rizika velikih šteta. Zaštitite se na vrijeme i budite bez brige.